Dobar dan, drage učenice i učenice petih razreda i dobrodošli na sat tjelesne i zdravstvene kulture. Današnja je cjelina odbojka i fitness, a teme su kretanje u različitim stavovima bez lopte u odbojci, vježbe za kretanje unutar odbojkaškog igrališta, vježbe za jačanje mišića trupa, leđnih mišića i vježbe za istezanje mišića trupa, leđnih mišića. Upute za rad. Tijekom izvođenja aktivnosti potrebno je paziti na razmak među učenicima i dezinficirati rekvizite nakon uporabe. Ako vježbate kod kuće ili u dvorištu, pripazite na to da imate dovoljno slobodnog prostora za rad. Vježbajte u sportskoj odjeći i obući. Ne zaboravite piti vodu tijekom i nakon vježbanja. Odgojno-obrazovni ishodi. Učenik izvodi strukture gibanja koje su povezane s temeljnim kineziološkim, teorijskim i motoričkim znanjima. Učenik povezuje strukture gibanja iz raznovrsnih grupacija sportova i elementarnih igara. Učenik izvodi osnovne elemente sportova. Učenik pokazuje da se brine o prostoru za tjelesno vježbanje. Učenik izvodi složenije vježbe za aktivaciju sustava za kretanje i pravilno držanje tijela. Ishod današnjeg sata je da učenik prepoznaje i izvodi vježbe jačanja i stezanja mišića trupa, prepoznaje i izvodi vježbe kretanja u različitim stavovima u odbojci. Uvodno pripremni dio. Kretanje se izvodi od linije do linije. Prvi zadatak, iz 3 do 4 koraka hodanja, obuhvatiti rukama savijenu nogu u koljenu i povući je prema tijelu i gore, istodobno uspon na prste. Drugi zadatak visoki skip, treći zadatak niski skip, četvrti bočni skip, peti zadatak tri koraka s kruženjima rukama unazad, stati raskoračno u duboki čučan. Šesti, tri do četiri koraka, stati, uhvatiti lijevom rukom desnu petu iza tijela, desna ruka u uzručenju, nakon idućih koraka ponoviti na drugu stranu, natrag trčati. Sedma vježba, četveronožno hodanje. Idući zadatak, hodanje u usponu na prstima. Devete, skokovi široko s desne na lijevu nogu. Deseta vježba, bočno kretanje korak do korak, tijelo i ruke u položaju srednjeg odbojkaškog stava. Jedanesta, križno kretanje. Dvanesta, trčanje s prednoženjem. Trinesta vježba, hodanje s visokim prednoženjem lijeve pa desne noge, ruke iz uzručenja do predručenja. 14. dječji poskoci i 15. zadatak kretanje bočnog korak do korak, dolazak u raskoračni položaj i prijenos težine u lijevu i desnu stranu. Thank you.
središnji dio sata, kretanje u različitim stavovima bez lopte u odbojci. Prvi zadatak je zauzeti odbojkaški stav u mjestu, niski, srednji i visoki stav. Drugo, lagano kretanje i naskok u osnovni odbojkaški stav. Treće, iz brzo kretanja i sprinta naskok u odbojkaški stav, osnovni i niski. Četvrti zadatak, bočno kretanje u visokom, srednjem i niskom odbojkaškom stavu. I peti zadatak, krećući se u paru u osnovnom odbojkaškom stavu, učenici pokušavaju jedan drugome dotaknuti koljeno ili jedan drugome nagaziti na stopalo. Svaki od zadataka treba ponoviti dovoljno puta da učenik pokret izvodi automatizmom. Vježbe za kretanje unutar odbojkaškog igrališta. Zadaci za učenike. Prvi, bočno dokoračna kretanja desno-lijevo. Drugi, kretanje korak dokorak naprijed i nazad, desnom nogom naprijed, lijevom nazad. I treće, kretanje korak dokorak naprijed i nazad, lijevom nogom naprijed, desnom nazad. Najčešće pogreške kod izvođenja odbojkaških stavova i kretanja u odbojkaškim stavovima. Noge su previše opružene ili pretjerano savijene u koljenima, ruke se nalaze spuštene uz tijelo, pretjeran pretklon tijela uz noge pružene u koljenima. Brzina kretanja tijela ne prati brzinu leta lopte, nestabilan položaj neposredno prije prijema lopte, položaj stopala preuzak, neusklađenost duljine startnog koraka, predugačak i zaustavljajućeg koraka, prekratak s visokim centrom težišta tijela. I težište tijela nije na prednjem dijelu stopala, ono je na petama i igrač ne može pravodobno reagirati. Vježbe za jačanje trupa, leđnih mišića. Prva vježba, ležeći položaj na prsima, dlanovi na tlu uz glavu, dizati gornji dio tijela, gore udah, dolje izdah. Druga vježba, ležeći položaj na prsima, ruke ispružene, noge u laganom raskoračnom stavu, podizati gornji dio tijela. Treća vježba, položaj tijela kao u drugoj vježbi, istodobno podizati ruke i noge, malo se zadržati u položaju. Četvrta, isti položaj kao u trećoj vježbi, podizati istodobno lijevu ruku i desnu nogu iz kuka. Glava u neutralnom položaju u produžetku kralježnice. Peta vježba,
Položaj tijela na leđima, noge savijene u koljenima, oslonac na petama, ruke na tlu, dlanovi dolje i podizati zdjelicu. Gore udah, dolje izdah. Šesta vježba. U klečećem položaju dlanovi i koljena u širini ramena. Ispružiti desnu ruku i lijevu nogu, položaj vage. Obratiti pozornost na to da je zdjelica cijelo vrijeme na mjestu, a trup paralelan s tlom, bez rotacije. I sedma vježba. Obrnuti plank. Dlanovi iza leđa, stopala na podlozi, osloniti se na ruke, zategnuti mišiće i podignuti trup. Tijelo mora biti kao ravna linija od glave do vrhova stopala. Izdržaj od 15 do 20 sekundi. Sve vježbe ponavljamo 10 do 15 puta u 3 serije. Vježbe istezanja mišića trupa, leđnih mišića. Prva vježba, stojeći lagani raskoračni stav, dlanovi na kukovima, blago zaokrenuti gornji dio tijela dok se ne osjeti lagano zatezanje. Ostati u položaju 10 sekundi. Druga vježba, sjed na petama, ruke što više ispružene u širini ramena i na tlu, u položaju se istežemo što više prema naprijed. U položaju ostati 10 sekundi. Ležeći na leđima, rukama obuhvatimo noge savijene u koljenima i ljuljamo se na leđima. Vježbu ponoviti 10 do 15 sekundi. Četvrta vježba, u turskom sjedu, desnom rukom držimo se za lijevo koljeno, lijeva ruka iznad glave. Istežemo se u lijevu stranu, ponovimo i sa drugom stranom. Ostati 10 sekundi u svakom položaju. Peta vježba, sjedeći položaj sa ispruženim i skupljenim nogama, rukama obuhvatiti potkoljenice i potiskivati leđa prema dolje, glava na prsima, ostati u položaju 10 sekundi. Šesta vježba, ležeći položaj na leđima, ruke ispružene na tlu uz tijelo, noge savijene u koljenima i spuštamo na lijevu i desnu stranu do poda. Pritom ne podižemo ramena s tla. Ostati u položaju 10 sekundi.
Vrednovanje za aktivnost jačanja i istezanja mišića trupa, odnosno leđne muskulature. Ako znate nabrojati i možete pokazati 5 vježbi za jačanje leđnih mišića i 5 vježbi za istezanje leđnih mišića, vaš je zeleni emotikon. Ako znate nabrojati i možete pokazati 3 vježbe za jačanje leđnih mišića i 3 vježbe za istezanje leđnih mišića, vaš je žuti emotikon. A ako poznajete i možete pokazati 1 vježbu za jačanje leđnih mišića i 1 vježbu za istezanje leđnih mišića, danas je vaš crveni emotikon. Za vrednovanje drugog središnjeg dijela sata kretanja u odbojci dajete sebi zelenu kvačicu u onu rubriku koja odgovara vašoj razini usvojenosti, za kretanje u ražnim stavovima i za kretanje unutar odbojkaškog igrališta. Ako je vaša usvojenost u potpunosti, stavljate zelenu kvačicu u tu rubriku, ako je djelomično u rubriku djelomično i ako trebate još vježbati, zelenu kvačicu u rubriku trebam vježbati.